radi se o zajednici ponuditelja, Tromont, Ingrad i Projegradnja, sukladno zakonu naravno nabavi, najjeftinija cijena, najjeftinija ponuda, oni su izabrani, osigurana su sredstva i ostaje nam nada da u sljedećih 15 dana, od dana odabira, to jest danas, nećemo dobiti neku žalbu pa ćemo ući u nekakve nove peripetije, evo nadam se da nećemo. Kolika je mogućnost za žalbu? A u Hrvatskoj je mogućnost uvijek za žalbu jako velika, iskustvo nas uči iz našeg prethodnog natječaja, kad smo pali zbog cijevi za polijevanje vrta u vrijednosti radova 12.000 kuna i sve smo morali ponoviti, izgubili smo godinu dana, neću se, izražavam samo nadu, eto, u nas je sve moguće.